Franchise. Nie, u mnie znała nebo sjećanju na žrtve holokausta, žrtve svih ostalih genocida koji se dešavaju na zlobi dana. Naši ljudi, koliko sam ja primijetila, vrlo malo znaju o tome, o tom holokaustu i za mlade je to malo ne nepoznata riječ. Nažalost, jer ono što su Jevreji doživjeli većine svoje istorije, ne bi čovjek pozabio nikada. A ničemu nas ne nauči. Znači, priča da je istorija učiteljstva života, da smo mi loši učenici i su neko loši predavljući. Hoće li da je stradalo u ovom kraju? U ovom kraju je stradalo oko 400 Jevreja. Posle rata se vratilo svega 14. Bilo ih je a bilo ih je preko 300. Odvedeni su sa ovoga mjesta, jer je tu bila zajednička stanica. Vrlo malo se vratilo i vrlo malo preživjeli su oni koji su im promijenili ime da bi preživjeli ili jednostavno su se prijeli. Hvala vam puno.